Ljudi mi žave, djeca, ne može se ovdje nigdje. Čamac. Je li ušao unutra, kako? Da se pukla brana. Pukla ovdje, gore ovdje, ovo, valjda... Ja jutro snima kao bio, Sad vidiš, sad je povučna voda ovdje nadal. Kako ovo sve je bilo? Pukla godina brana. Je povukla? Prije se povuklo sve. Evo vidi, ovo kod nas je dobro katastrofa, sve se povuklo.